Da li je Bitcoin spreman za eksploziju? Ostanite par minuta, ovo vam moram pokazati, ovo su nevjerojatni podaci. Prije toga samo u 30 sekundi nešto što je prije išlo u 8 minuta, međutim nemaju ljudi volje gledati svih 8 minuta i zato ću u 30 sekundi samo skratiti. Kako funkcionira nagradna igra koju smo organizirali do kraja godine? Ako već imate nalog na menjačnici kriptomat, a niste nikad izvršili svoju prvu kupovinu veću od 100 eura, vi možete sudjelovati, možete se pridružiti i ako, ni, ako još nikad niste napravili akaunt na mjenjačnici Kriptomat, naravno vi ga sad napravite i tako sudjelujete. Da biste se kvalificirali, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura i svi vi ćete dobiti 20 eura bonus, samo zato jer sudjelujete i svi vi idete u jedan poseban bubanj i tamo se skuplja nagrada, tamo se skuplja nagrada još 40-50 dana do kraja godine i sve što se tamo nakupi daćemo nekom od vas u velikom izvlačenju u Ljubljani. Za više informacija, link vam je dolje, kliknite, pridružite se i tako dalje. A sada idemo na nevjerojatan podatak koji sam primijetio i želim ga podijeliti sa vama. Koji je to jedan od najvažnijih, najvažniji, jedan od velikih indikatora koji nam pokazuju da će interes krenuti u nekom pravcu u cijelom svijetu? Google Trends. Sada ćemo usporediti Google Trends sa cijenom Bitcoina i doćemo do zapanjujućih činjenica. Da li ste spremni? Dajte jedan like ako ste spremni ispod ovog videa, a ja ću vam sada pokazati Google Trends u ovom trenutku. Zašto je ovo jako važno? Pogledajte što se sada događa. Pogledajte ovaj ovdje trenutak, pojam how to buy Bitcoin. U cijelom svijetu ljudi koji pretražuju pojam how to buy Bitcoin, kako kupiti Bitcoin, kako kupiti Bitcoin, ove ljude zanima, imamo eksploziju, identičnu situaciju. Imali smo ovdje ljudi Pogledajte ovo ovdje, prije ovog ovdje skoka. Ovaj ovdje detalj. Idemo sada pogledati. Molim vas, ovo morate vidjeti. Znači mi smo u 12. mjesecu, 11. 12. mjesec 2020. godine. Ajmo pogledati u isto to vrijeme što se događalo. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. 2020. godina, 11. 12. mjesec. Ovo je trenutak kad je cijeli svijet guglao kako kupiti Bitcoin. Nakon toga se dogodilo što se dogodilo. Nalazimo se u jednom identičnom periodu. Cijena Bitcoina je dolje, cijena Bitcoina je sada nekih koliko 15-16.000 dolara, ovdje oko 16.000 dolara. I cijeli svijet je krenuo guglati pojam kako kupiti Bitcoin. Da li to znači da je pred nama trenutak velike kupovina masovnog ulaska ljudi koji još ne znaju ništa o kriptovalutama, koji se još nisu ni opekli, koji ne zna, kojima je ovo sve first timeri, nazovimo ih first timeri, su odjednom pokazali ogroman, strašan interes i mene interesira da li će se iz ovog tu trenutka kad svi first timeri kreću guglati dogoditi ova ovdje eksplozija. Teško je pretpostaviti, međutim ovakvi podaci svih nas vesele, jedan masovan ulazak novih ljudi u kripto, novih investitora, novih ljudi koji kažu Bitcoin je ipak nešto to što je možda bolje od čuvanja novca na banci, idemo staviti nešto u bitcoin i za početak, idemo saznati uopće kako kupiti bitcoin.